Dragi gledatelji, lijepi pozdrav na početku nove emisije Libertas televizije Lica i Gara. Pratit ćemo iz tjedna u tjedan jubilarne 70. Dubrovačke ljetne igre. Vjerujem da svi koji ste izgrada itekako dobro znate koliko puno lica tu prođe i koliko puno lica čini naše igre. Ali ona lica na koja uvijek možemo računati, ona su nam u gradu tijekom cijele godine i ona nose većinu tereta da bi igre bile uistinu igrama. Jedno od tih lica je ravnateljica Dubrovačkih ljetnih igara, Ivana Medo Bogdanović. Ivana, dobar dan i dobrodošlica. Dobar dan i hvala na pozivu. I veselim se novoj emisiji o igrama. 70. igre, velika brojka, velika obljetnica, šušur se već pomalo osjeća u gradu, on se ne gradi tek tako ovaj mjesec pred igre, nego čitavu godinu, već neko vrijeme na gradskim ulicama je autobus koji je to jako dobro naznačio. Jeste li zadovoljni kako su Dubrovčani prihvatili šušur, imali ga dovoljno? Pa bit će ga još i više, naravno dobro ste primijetili, počeli smo sa promocijom nešto ranije, počeli smo praktički od 1. veljače kad smo predstavili predprogram i ove godine smo počeli s prodajom ulaznica i u našoj festivalskoj paleći od tog dana pa nadalje. Prisutni ćemo biti na ulicama, vidit ćete imamo nekoliko iznenađenja, ne bismo li osvijestili građane, bilo da su naša publika vjerna ili će možda tek postati, ali željeli smo jednostavno na jednoj većoj razini osvijestiti građane o tako važnoj obljetnici igara. Voljeli kulturu, pratili kulturu ili ne, jednostavno mislimo da je to jedna velika brojka za manifestaciju koja je opstala u svim vremenima koje znamo što se sve događalo u proteklih 70 godina. Zadužili su nas naši stari da moramo raditi na njima da dožive barem još ovoliko godina. Program čini se da će biti uzbudljiv, ali kakva je ona financijska konstrukcija oko njega? Pa evo, mogu reći nikad bolje. Zaista smo uspjeli iskoristiti tu obljetnicu kao jednu priliku da povećamo financijska sredstva i to ne samo ona od grada Dubrovnika koji je ove godine dao zaista pozamašan iznos od prošlogodišnjih 3,5 milijuna kuna za programska sredstva. Ove godine dobili smo čak 6,5 milijuna kuna, što je bio jedan veliki vjetar u leđa jer smo taj iznos znali još prošle godine da ćemo dobiti i onda je bilo dovoljno vremena za pripreme i da se može onda dovesti neka strana imena koja inače ne možete dovesti ako ih pitate zadnjih par mjeseci. Osim tih javnih sredstava od gradskog proračuna, potrudili smo se naravno i u vlastitim sredstvima povećati prihode, pa smo tako povećali sponzorska sredstva od nekoliko firmi koje su postale naši novi sponzori. Naravno, nadamo se da će se ti ugovori nastaviti sljedećih godina, tako da to neće biti samo evo privremeno povećanje povodom 70-ih, nego da će onda naš proračun moći rasti i u budućnosti. S obzirom da imamo bogat program i neka vrlo, vrlo velika imena, očekujemo naravno i povećanje prihoda od ulaznica. Tu smo malo oprezni jer znamo da jedna kiša ili jedan vjetar ili jedna nezgoda jednostavno znači, recimo jednu večer možete izgubiti oko 150-200 tisuća kuna koliko možemo uprihodovati na nekim izvedbama. Sjećam se prije par godina u isto ljeto izgubili smo prihod od kafetarije i od Labuđeg jezera, to vam je ukupno 200 tisuća kuna. Tako da evo, tu smo malo oprezni, vidjet ćemo kako će stvari ići, ali ukupni proračun ove godine 18,5 milijuna kuna i to je jedan iznos s kojim se može napraviti bogat program i onoliko koliko naša logistika i tehnika u stvari može i iznijeti. Sad da imamo i više novaca, ne bismo mogli većim obimom raditi igre jer već imamo po jednu ili dvije, čak i nekad i tri izvedbe istu večer. Naravno da imamo više novaca, mogle bi se dovoditi još veće svjetske zvijezde koje su planetarno popularne, koje izlaze iz onih okvira čiste klasike koji jednostavno pozna onda na jednoj široj razini. U medijskom prostoru često se govori o tome koliko kultura treba zarađivati, novaca donositi. Kao neko ko već dulje vremena radi u kulturi, zašto se to neprestano događa? Je li to uopće neki cilj kojem trebamo težiti? Kultura ipak donosi one neke najviše ciljeve i ideale i nekako hrani duh, a mi bismo htjeli to itekako unovčiti. Je li to baš ide uvijek jedno s drugim?
Pa naravno da ne ide. Kultura je sama po sebi pripada u taj neprofitni sektor i niko ko se bavi kulturom i umjetnošću ne može isplatiti svoj program. Od uvijek su postojale mecene i neko ko je donirao i podupirao kulturu. Što ne znači da se ne treba truditi istovremeno kako imate novce od javnih sredstava, da istovremeno ne treba se truditi nabaviti što više sredstava koji su na tržištu, dakle sponzori, donatori, najmovi, ulaznice i sl. Ali čak i uz sva ta sredstva jednostavno je nemoguće biti profitabilan. Što ne znači da kultura ne generira novac. 2000 umjetnika dođe u ovaj grad zbog igara. 2000 ljudi tu troši svoja sredstva. Ljetne igre potroše više od 10 milijuna kuna na lokalne usluge, umjetnike, ustanove, na logistiku, na đake, na studente. Dakle, taj novac ipak ostaje u gradu i opet se troši u gradu. Možda neki ekonomisti ne bi to tako gledali, ali je vrlo važno to istaknuti jer ne ide taj novac negdje u svijet i da se onda tu ne troši. Bila su i neka vremena kad u Dubrovniku nije bilo sezonskih poslova kao što ih ima danas, nije svak mogao iznajmljivati privatni smještaj. Tada se jako dobro vidjelo koliko, na primjer, igre, ali i sigurna sam i druge kulturne institucije su bile važne za ovaj grad u tom ekonomskom smislu. Program igara predstavljen je tradicionalno na Kandeloru, već se sad skupilo mjeseci od toga. On je predstavljen i u Zagrebu. Najavljeno je kako će zapravo igre imati taj iskorak u Zagreb. Bilo je i nekih prigovora na taj račun, ali ipak to se čini kao nužan korak. Pa ljetne igre su predstavile program u Dubrovniku u veljači, bili smo u Briselu, u Pragu, u Rigi, bili smo i u Zagrebu. U Zagrebu često predstavljamo naš program jer smo mi jedan nacionalni festival, da ne rečem i evropski, i treba ga. Da imamo više novaca, promovirali bi ga i izvan Republike Hrvatske puno više. Jer cilj je dobiti ljude, turiste koji će zbog programa igara doći u Dubrovnik. S obzirom da je 70. obljetnica i u tom naletu koji smo imali da bismo željeli 70. igre rastegnuti na cijelu godinu, uspjeli smo, prijavili smo se na natječaj Turističke zajednice Grada Zagreba i sa jednim programom Ljetne igre u Zagrebu, sa programom koji obuhvaća našu dramsku produkciju, našu premijernu produkciju Malog princa za djecu ove godine. Obuhvaća i dva koncerta, jedan je Luke Šulića i Aljoša Jurinića koji će prvo biti u Dvoru i koncert gdje ćemo izvesti svih 7 Sorkočevićevih simfonija, prvi put integralno snimljene na CD od naše strane, bit će u Dvoru, ide u Zagreb, i jednu izložbu Marka Ercegovića koji će je pripremati tijekom igara, slikavat će, on je naime fotograf, slikavat će sve iza kulisa, iza scena što se događa u pripremi, prikazati u Sponzi i to ide u Zagreb. Taj projekt košta pola milijuna kuna, od čega je 95% financiran sredstvima Turističke zajednice Grada Zagreba, jer je Grad Zagreb prepoznao da su ljetne igre i turistički proizvod koji je treba prikazati u Zagrebu za posjetitelje Grada Zagreba, za Zagrepčane i za kako domaće posjetitelje u Zagrebu, tako i strane. Neke će predstave biti titlovane, a koncerti su jednostavno svima dostupni, a prvi koncert je na otvorenome, na Gradecu u Zagrebu, jer je nekako to ono što nas obilježava, naše ambijentalne pozornice. Kad govorimo o ambijentalnim pozornicama koje su zaštitni znak igara, mijenja se to s vremenom, više restorana, često se i o tome govori, međutim lokacije se ipak uspiju naći. Jesu li to uvijek one koji bi redatelji i možda vi iz festivalskog vodstva htjeli, ili ipak mora biti prilagodbi s obzirom na novo vrijeme? Pa, iskustva su danas redatelji ili već dođu pripremljeni sa znanjem da ne mogu baš tako jednostavno koristiti Gundulićevu, Bunićevu, Držićevu ili slične poljane, i mislim da im je čak izazov probati pronaći nešto novo, tražeći jednu novu ambijentalnost koju grad Dubrovnik sigurno može pružiti. Obilaze cijeli grad i šire, ide se naravno u nekakve obilaske gdje se i mi sami koji cijeli život tu živimo iznenadimo, jer u neke dijelove grada nikad nismo zašli. Zahtjevi su s naše tehničke i logističke strane pak veliki, jer treba nam dovoljno struje, treba izgraditi pozornicu, odnosno gledalište barem za 300 ljudi ako se radi nova predstava, jer znamo da će biti dobro prodana, pa treba jednostavno ispuniti neke zahtjeve, tako da
često se nađe neka lokacija koja je za 50-100 ljudi za neke manje komorne stvari, ali nađe se i za premijere, pa možda ne bude te godine, pa znamo da ćemo možda iskoristiti za neku drugu prigodu. Ove godine, nakon puno vremena, ide se u Bokar, ide se u vrt na Jezuitima Kolegium Raguzinum, baš za te manje izvedbe tipa monodrame, pričaonice za djecu i slične programe. Kad govorimo o tehnici, to je isto jedna velika potreba igara. Dakle, ono što ljudi možda ne znaju, da dok je jedna izvedba na jednoj lokaciji, na drugoj su probe, na trećoj je već nešto treće, tu je potrebno jako puno ljudi. Velika je ponuda sezonskih poslova, sve je možda manje studenata koji bi radili tako težak fizički posao. Kako se s time snalazite? Pa evo, primjerice, sad u ponedjeljak je Tom Jones ispred katedrale, isti dan počinju prove na Lovrijencu i to na trećoj taraci, a taraci ispod imamo predstave, postoje predstave Midsummer Sin festivala. Na Gracu postavljamo jedan dio, već polako počinju pripreme za otvaranje, jer samo par dana iza dolaze ljudi, glumci i ostala ekipa za otvaranje, tako da smo mi već sad na nekoliko lokacija. Idealno bi bilo imati nekih 30 do 40 ljudi zaposlenih u tehnici, ne bi li se mogli oformiti nekoliko timova. Nažalost, u Dubrovniku u tom transportnom dijelu i montaži jako malo je studenata, đaka zainteresirano, naravno ne mogu biti neke godine ispod 16-17 godina, ne mogu raditi na večer ispod 18 godina, tako da evo, primorani smo dovoditi mlade ljude, studente većinom iz ostatka Hrvatske, omogućiti im smještaj, ne bi li nam pomogli cijeli ovaj festival iznijeti na noge, ali to je već par godina tako, već smo se prilagodili i tim zahtjevima. Evo, spomenuli ste Toma Jonesa, dolazi i Il Volo, Rambo Amadeus je za vikend, o tome svemu ćemo nešto kasnije, ali program je poprilično bogat. Za vas osobno, od svega toga što se nudi, a puno je toga, što je vama najuzbudljivije? Pa, već jednu godinu i pol dana se bavimo Marinskim teatrom, koji dolazi 4. i 5. i 8. na Gradec. To je veliko uzbuđenje jer nisu bili u novim prostorima sigurno 30 godina. Kome god spomenemo da su u Dubrovniku, evo, baš jučer sam rezervirala jednoj kolegici iz Zagreba smještaj jer jednostavno želi doći to vidjeti. Svi se tome veselimo, svi smo uzbuđeni i svi znamo da je to jedan veliki korak koji smo uspjeli napraviti za 70. igre. I zahvaljujući sredstvima koje smo dobili smo uspjeli, ali evo, godinu i pol dana radimo doslovno na tome, jer oni u biti rade novu predstavu za Dubrovnik. Oni inače rade na pozornici od 30 metara, ovdje dolaze na 13 metara. Rade sa količinom rasvjete koja se ne može upaliti uopće u Dubrovniku jer bi se cijeli grad ugasio. Znači, oni prilagođavaju svoju predstavu za ambijentalni prostor i našim okvirima. Bili su i u tehničkoj izvidnici i evo, to je nešto čemu se najviše veselim. Lijepo je to čuti. Sad, ja mislim, veselje raste i među nama i među gledateljima. Puno hvala na ovom razgovoru. Već znam da je itekako gužva, ali tako to već mora ići. Hvala vam, još ćemo se mi čuti, vidjeti ovo ljeto. Hvala vam i vidimo se. Eto, dragi gledatelji, ostanite svakako s nama. Uskoro više o ovogodišnjem jubilarnom programu igara. Dragi gledatelji, kako je i obećano, naša druga gošća je voditeljica presureda Dubrovačkih ljetnih igara, Karla Labaš. Karla, dobrodošlica u ovo, vjerujem, vrlo gužvovito vrijeme. Hvala i dobrodošlica vama ovdje u Festivalsku palaču. Nama je ovdje lijepo, mogli bi se naviknuti ovdje dolaziti, ali valjda i hoćemo, s obzirom da ćemo tu biti barem jednom tjedno. Festivalski šušur, to smo već rekli, polako kreće. Program je jako bogat, kako i priliči 70. obljetnici. Šušur je svakako krenuo, ne samo što je još malo dana ostalo do otvaranja 70. ljetnih igara, ali i zato što nas očekuje i nekoliko zanimljivih i velikih događanja
i prije 10.7. Ovaj petak sekstet Ramba Amadeusa je na Ursuli, koncert Dubrovačke ljetne igre organiziraju u suradnji s gradom Dubrovnikom i bit će to prvi koncert na toj lokaciji koju svi jako volimo i rado posjećujemo sve programe koji su tamo. Rambo Amadeus, dakle, vrlo, vrlo skoro, ali i Tom Jones će biti, dakle, njegov koncert prije otvaranja samih igara. Posao prije posla. Tako je. I to je ne mali događaj, kako i za grad, što su potvrdile rasprodane ulaznice, zapravo u vrlo kratkom roku, otpuštanje u prodaju, ali za nas je organizacijski veliki izazov organizirati koncert jedne tako velike svjetske zvijezde koji zahtjeva veliku i ozbiljnu produkciju. 1.7. ponedjeljak ispred katedrale, vjerujem da će biti zabavno, svakako će biti prepuno, veliki broj i sjedećih i stajaćih mjesta je odavno već rasprodan, dolaze gosti iz svih, ne dijelova Hrvatske, nego i okolnih zemalja na taj koncert. Još malo pa počinjemo odbrojavati do otvaranja. Koliko smijemo znati unaprijed kako će izgledati? Probe još nisu počele. Probe nisu još počele, ali već od 1.7. Ekipa zadužena za ceremoniju otvaranja dolazi u grad i počinje s probama. Za scenarij i režiju ove godine su zaduženi intendantica Dora Ružjak-Podolski i Saša Božić, koji je lani režirao otvaranje. Nećemo još uvijek previše otkrivati o toj večeri, ali evo, pozivamo odmah svih da dođu ne samo na otvaranje, već i dan prije na generalnu probu u ponoća. Rekli smo, stvarno su brojni programi i to vrhunski programi. S ravnateljicom smo razgovarali o baletu koji se tek ima zbiti, kao i ostali programi. Krenimo redom, dramske premijere, Hamlet se vraća na Lovrinac, to je onako poprilična stvar. Je, što pokazuje i veliki interes kako publike, tako i kazališne kritike. I zasigurno ta predstava, ta premijera će biti jedan od centralnih kulturnih događanja, ne samo u Dubrovniku i ne samo na igrama ovo ljeto, nego uopće u Hrvatskoj. Da, skoro je 10 godina prošlo od kad je Hamlet igran zadnji put na Lovrincu. Izbor intendantice je pao na Paola Mađelija, kojeg naša publika dobro poznaje. Probe su već odavno u tijeku u Zagrebu, a vrlo brzo, već sad početkom srpnja, se cijela ekipa seli u Dubrovnik na Lovrinac i kreću probe. Premijera nas očekuje 27. srpnja. Prvi put imamo dubrovačkog Hamleta. Frano Mašković će zaigrat tu veliku i izazovnu ulogu i moram reći da sam i osobno vrlo nestrpljiva i uzbuđena oko tog programa. Tu je i Vojnovićev Geranium, isto nešto novo, prvi put na igrama. Tako je. Mlada Marina Pejnović, redateljica koju naša dubrovačka publika i poznaje jer je imala nekoliko režija u kazalištu Marina Držića. Lani na ljetnim igrama je bila zadužena i za jedan čin odbrojavanja kojeg smo gledali u katakombama tvrđave Minčeta. Geranium se dakle radi prema istoimenoj pripovijeci Iva Vojnovića. Odlična ekipa glumačka je okupljena, Dori Šarić-Kukuljica, Nataša Dangubić, Jelena Miholjević. Igraće se u parku umjetničke škole.
Tako da vjerujem, Vojnović uvijek izazove veliku pažnju naše festivalske publike, tako da će zasigurno biti tako iz Geranijuma. Kako su ovo jubilarne 70. igre, postoje neki programi koji su onako baš obljetnički. Vedran Benić, kako smo čuli, kako je najavljeno, radi dokumentarni film i on će biti dio igara, jel tako? Tako je. Vedran Benić je zadužen za scenarij, Lukša Benić potpisuje režiju dokumentarnog filma kojeg Dubrovačke ljetne igre rade u koprodukciji sa Hrvatskom radiotelevizijom. U dva nastavka ćemo film premijerno gledati ovo ljeto na igrama. Filmovi će se prikazivati u ljetnom kinu Jadran i bit će ulaz slobodan. Tako da, evo, možemo pozvati odmah publiku da pogledaju film ovo ljeto na Dubrovačkim ljetnim igrama, iako će on se prikazivati i na Hrvatskoj radioteleviziji od jeseni. Tu je i izložba Iza igara, koja ne samo da tek treba biti postavljena, tek je treba i snimiti, je li tako? Tako je, zapravo još ni jedna fotografija nije snimljena. Marko Ercegović će ovo ljeto pratiti ekipu igara. Na više frontova. Na više frontova, dakle, otkriće nam ono što se, što je zapravo u publici nevidljivo. Publika dođe, sjedne kad je već sve pripremljeno, ali ne vidi što sve stoji iza toga, što je sve moralo biti napravljeno i zapravo koliko je vremenski trajala sama priprema da bi tu jednu noć, tih sat i pol, sve bilo kako treba. E, to će nam Marko Ercegović otkriti s tim fotografijama na izložbi koja nas krajem kolovoza očekuje u Sponzi. Mali princ je također nešto što je, čini mi se, pobudilo interes javnosti. Kako će on izgledati? Pa mi smo, moram priznat, potaknuti prošlogodišnjim uspjehom programa koji su bili namijenjeni djeci, najmlađima. I moram priznat, taj uspjeh nas je lani malo i iznenadio. Mislili smo da će biti puno teže okupiti najmlađu publiku u ljetnim mjesecima kad nema škole, nema vrtića. Međutim, svi dječji programi su bili prepuni, neke smo programe bili prisiljeni i organizirati više puta i uvijek su bili prepuni. Tako da, Mali princ, naslov koji je vrlo dobro poznat, koji će privući ne samo najmlađu publiku, nego zasigurno i odrasle. A pripremamo ga kao glazbeno-scensko djelo. Ivan Skender piše glazbu za tu preizvedbu, a izvodit će je ansambl sastavljen od dubrovačkih glazbenika mahom iz Dubrovačkog simfonijskog orkestra, Marija Kuhar Šoša, odlična sopranistica koju isto naša publika dobro poznaje, će pjevati rolu Ruže. Evo, kad smo se već dotaknuli glazbenog programa, što tu treba izdvojiti? Dolazi maestro Pogorelić, Luka Šulić i Aljoša Jurinić će nastupiti. Ima poprilično jakih imena ove godine, je li tako? Tako je. I to već krećemo s otvaranjem i gala koncertom odmah dan iza otvaranja pred Svetim Vlahom. Dolazi orkestar opere Donje Saske iz Hanofera kojim će ravnati Ivan Repušić. On će sudjelovati i na ceremoniji otvaranja, a zatim i dan iza gala koncert uz akademski zbor Ivan Goran Kovačić i soliste što međunarodne, što naše Mužek Evelin Novak izvešće Beethovenovu 9. simfoniju. Nakon tako sjajnog velikog početka, uistinu će se kroz cijelo ljeto nizati
velika svjetska imena, probrani programi, pa evo izvojit ćemo samo neke uz maestra Iva Pogorelića, njegov recital, očekuju nas i recitali spomenutog Aljoše Jurinića i Luke Šulića. Mislim da je i naša publika uzbuđena oko toga, to će biti i Lukin povratak klasici, to nismo dugo već imali prilike čuti. Zatim Juđa Vang, koja će nastupiti uz Andreasa Otenzamera, prvi klarinet Berlinske filharmonije, kojeg je naša publika imala prilike upoznati lani. E, ovo ljeto se vraća, ali sa Juđa Vang je zasigurno jedna, smatra se jednom od najvećih trenutno svjetskih pijanistica. Osim toga dolaze i zagrebački solisti koji će nastupiti uz Martinu Filjak, sjajnu pijanisticu, zagrebački kvartet uz Anu Vidović, Dubrovački simfonijski orkestar će održati dva koncerta i to sa istaknutim dirigentima i solistima. Izdvojit ću tu samo Hakana Hardenberga, koji se smatra jednim od najvećih trubača danas. Mislim da je program zanimljiv, sastavljen je između ostaloga i od filmske glazbe, tako da ćemo na tom koncertu imati prilike uvjeriti se u tu njegovu čuvenu virtuoznost. Spomenut ću i jazz, jedan koncert koji ćemo imati ovo ljeto na Taraci i Revelina, Avishai Cohen, sjajan kontrabasist izraelski, veliki jazz glazbenik, on dolazi sa svojim triom, tako da i za ljubitelje džeza jedan sasvim sigurno vrhunski program. Il Volo, prvi kolovoza ispred katedrale na istom mjestu gdje ćemo sad već imati priliku slušati Tom Jonesa. Il Volo je naziv pod kojim nastupaju tri mlada talijanska tenora za koje kažu da su nasljednici slavna velika tri tenora, a uz njih će nastupiti članovi Dubrovačkog simfonijskog orkestra. Teško da možemo baš cijeli program pročešljati, gotovo 80-ak programa ako se ne varam. Samo za kraj da spomenemo, ima i nekih uspješnica od lani koje se vraćaju na program i nekih gostovanja, evo, koje naglaske tu još trebamo dati. Reprizirat ćemo Pod balkonima, koji su uspješno izvedeni lani u režiji Darija Harjačeka u parku sveučilišnog kampusa. Na gostovanje nam dolazi i Beogradsko narodno pozorište sa dramom Balkanski špijun Dušana Kovačevića, koja je skupila izvanredne kritike, izvrsno je primljena od publike. Vjerujem da će se i naša publika ugodno i nasmijati sasvim sigurno u parku Gradac, gdje će predstava biti izvedena, kao i Tko pjeva zlo ne misli, također jedan popularan komad Hrvatskog narodnog kazališta u Zagrebu. Sve u svemu, jedno vrlo uzbudljivo ljeto nas očekuje. Karla, puno hvala na ovom razgovoru, prije svega na vremenu koje ste izdvojili za nas. Znam da bi bilo dobro da ljeti ima još vremena u jednom danu, tako da puno hvala. Hvala vama i vidimo se uskoro. Tako je, dragi gledatelji, vidimo se vrlo skoro. Hvala vam što ste danas bili s nama. Pratite nas iz srijede u srijede kako mi pratimo Dubrovačke ljetne igre i to ove 70. jubilarne.